Dobro reći svima i dobrodošli na kanal. Krećemo sa proglašenjem najboljih sudionika u kvizu iz Solfeđa. Bilo je ukupno 25 pitanja, a ukupno je bilo sudionika 30. 30 natjecatelja i natjecateljica. I sada ćemo pročitati najboljih pet. Krenuši od petog mjesta. Na petom mjestu je Tina K. Iz križevaca, 22 od 25, to je inače 88%, točno. I po kahutu je to 19.953 bode, zato što se računa brzina i točnost. Četvrto mjesto je Danči, također 22 od 25, 88%, točnost bodova 20.968. Znači isto je bodova, ali je malo brže, brža bila danči. Idemo dalje. Treće mjesto je u svoj la. Lara. 23 od 25 bodova. To je 92%. I po kahutu 22.124 boda sad je sve na petije. Idemo drugo mjesto. Drugo mjesto L. 23 od 25 bodova. Također kao i treće mjesto. To je 92%. Točnost 22.154 boda. I na prvom mjestu je netko tko je osvojio 100%. Znači 25 od 25. A to je Patri. Znači, jedini rezultat bez greške. Evo, čestitam svim sudionicima i, znači, i jako sam sretan što ste se natjecali u ovom velikom broju. Znači, ovo sam više nego zadnji put i nadam se da ćete se opet natjecati i možete slobodno malo podijeliti ovaj video i uskoro će biti novi kviz. Hvala puno na pozornosti i lijep pozdrav i pratite i dalje. Vidimo se.